zasluženo smo pobjedili. Nije bilo lako u teatru, u gledališću po slovensko igrat prvo poluvrijeme još malo, a onda mislim da smo zasluženo materializirali ono što smo tražili kroz cijelu utakmicu. Korektan Zadar, sve dobro u prvenstvu dalje. Nama sutra rekuperacija, u ponedjeljak priprema za Lyon. Moramo ići dalje, moramo gledati naprijed. Ja sam zadovoljan jer smo pobjedili. Hvala.